Pozovi na pan, osvježi dan. Ma zapravo ne, ovako, ja sam krenula te bekove pjevat ono dok sam studirala, upoznala sam se s Hanom, bile smo na faksu, odnosno ona je bila 2 godine starija od mene, ali smo iste neke predmete slušali kao 1. i 3. godina. I onda smo nekako, uvijek je trebalo ono Tonču da bude za Madre Badešu šta više glasova i to. Mm. Ono, mi bi ono ti dan skupljali kao ljude, idemo kao snimat nešto i nekako se, kad onako, ono, već smo formirali neku grupu ljudi koji smo uvijek zvali, uvijek smo bile mi, nas 5 recimo. I malo po malo onda smo ostale ja i Hana. I ono, bile smo kao dio te Madre Badeše i meni je to bilo toliko predobro. Nekako mi je čak krivo zašto Madre Badeša nema više tako nastupa, jer ono, meni je ta iskustva, to je ono neprocjenjivo. Kad imaš milijun ljudi na stage-u, ono, ne zna se ko pije, ko plaća, ono, koja ide sa iduća pjesma, kako počinje, ne znaš tekst, ono, Tonči inače ono baš zaboravlja rič od svojih pjesama, tako da to bude uvijek presmišno, kreće se kako mi ide pjesma, kako započinje, tako da ono, uvijek je neka ono, super su mi ti neki spontani momenti, a ja sam zapravo inače po tom pitanju ono najgora ikad, jer ja volim znaš šta će bit. I tako mi je na jednom koncertu recimo krenu svirat neku pjesmu koju ja uopće nisam znala, a ja sam u tom trenutku pjevala i kao on, idemo sad ovu pjesmu i krene, ma ne znam koja je bila, ajmo reći ne znam, ili put putujem ili piši mi, kao znam, ali ne znam točno tekst. I ja gledam njega, je li moguće čovjek krene ono sam od sebe svirat pjesmu, a ja ne, znači nemam pojma tekst. I to je bilo ono, to su uvijek neko ono... Pjevaš, kako to funkcionira uopće to? Pa ono, kao pokušavam se sjetiti i onda ponavljam istu, ono, pa malo neko drugi uleti. Pa to uglavnom show bude, ali super su mi ti neki ono momenti kad u kojoj mjeri improvizacija kad ste radili sami pjesme, ono, osim toga nastupa, reći javnog. Kad radite u studiju za Madru, koji je nivo improvizacija, koji je već sve unaprijed dogovoreno, jel? Pa nekako oni toliko sve točno znaju šta žele i to. I meni je recimo super što sam s njima toliko nekih gluposti naučila. Mislim, neću reći gluposti, ali tipa ako uđemo u studio i onda ono, njegove neke direkcije, pjevajte kao da ste najveće glupače. Mi ono sad, kako se to pjeva, kako ćemo biti najveće glupače ili morate biti sad ono ko navijačice i budite lude. Znači uvijek ima neke tako popratne što je užasno smišno i onda te on toliko navede s tim nekim onako čudnim primjerima da ono ti to tako stvarno otpjevaš. Tako da uvijek je prezanimljivo.